Dobar dan, pozdrav svima, dobrodošli na još jedan video. Ovo nije recenzija motora, ali ima veze s ovim motorom. Dobili smo Car ABC CarPlay isključivo za BMW motocikle koji imaju tvornički priključak. Sad ćemo napraviti unboxing da vidimo uopće kako to izgleda i kako funkcionira, pa ćemo ga testirati. Ako vas i na kraju videa i dalje bude interesirala ova navigacija, dole u opisu videa bit će link od ovoga CarPlaya. Naravno, kad odete na checkout prije nego platite, sam će vam se kod ukucati zato što je taj link, a mi ajmo raspakirati ovo i vidjeti šta je ovo uopće. Ovaj Car ABC izgleda dosta dobro pakiranje, nije neko ono jeftino, socijalno, tako da to mi se sviđa. Ovdje piše for BMW motorcycle screen, plug and play, dakle funkcionira i na iOS-u i na Androidu. I ovo bi zapravo stvarno trebalo biti plug and play. Ajmo sad vidjeti šta se nalazi unutra. Zapakirano u kesici. Mislim da ovdje čak nema više ništa. Nekakva uputstva, nešto, nema ništa. Ajmo izvaditi uređaj iz ovoga omota. To je to. Ovdje ima ovi screen protector. Naravno vodootporan IP67. Ovdje gore čini mi se da je za memorijsku karticu, da ima ovdje za uštekat USB-C. Pa šta ja znam, fino izgleda, nije preveliko. Mislim da će ovo čak ovdje dobro i stat. I ajmo sad vidjeti kako se ovo montira uopće. Dakle, to je taj nosač koji BMW ima tvornički ovdje. Izad na displeju također ima ova vodonepropusna ovdje guma. I to bi trebalo biti sada ovako. I sad bi se to valjda trebalo pritisnuti, ako sam ja to dobro skonta. Možda i nisam. Čekaj, aha. Znači ovako. I onda se samo mora pritisnuti ovdje. Ne znam jel možete vidjeti. Evo ga, to je to. I sad ćemo uopće vidjeti hoće li ga prepoznat. Mislim trebalo bi. Nisam još ovo testirao. Možda bude i smeć, ko zna. Sad ćemo vidjeti najbolje. Car ABC, evo pojavilo se, znači prepoznao ga je. Aha. Evo tu imamo brzinu, smjer u kojem idemo. Ovdje se može na one tvorničke mjerače pritiska. Evo sad ćemo ih vidjeti. Di su? Naravno, evo ga. Znači na ove originalne željezne priključke možemo pratiti tlak u gumama, iako ovdje ima ovaj dodatni, onaj zbog kojeg sam skoro glavu izgubio, ali uglavnom broji nam trip. Ono što je najbolje što funkcionira pomoć ovoga joysticka kojeg ovaj BMW XR 1000 ima. Znači sve se radi preko njega. Naravno radi i na touch. Evo ovdje sad je svjetlina koja se može pojačavati. I mislim da je ovo dosta dobro ovako za kameru, da se dosta dobro vidi. Ja vidim sve iako je baš jako sunce. Ovdje lean angle, engine temperature, total kilometara i tako dalje. Znači ovdje imate sve ove informacije koje vam trebaju. CarPlay, Android Auto. Ajmo sad vidjeti kako se spojiti s ovim. Evo ga, znači palimo Bluetooth na mobitelu. Bluetooth signal Car ABC. Ajmo čao ovdje, sad ćemo mi to provjeriti. Ali ja ga ovdje ne vidim. Aha, evo ga, Car ABC. Znači pojavit će vam se ovdje dole.
u pari. Evo ga, aktivno. I evo sada ovdje ulazi u Android. Morate prihvatiti sve. Evo ga, sad moramo znači uključiti na mobitelu i lokaciju. Evo ga. Tarararam. Tarararam. I naravno ovdje klasika ima sve što vam treba. Znači glazba, popularne emisije, epizode za vas, karte. I također ovdje imate ostale aplikacije koje vam mogu poslužiti ili radar bot ili nešto tako slično. Naravno da ne tipkate sa rukama u vožnji. Tu dolazi super ovaj uređaj, to je joystick što ga ima BMW. Ovdje također pomoću tipki možemo brzo mijenjati screen. Ovdje možemo vidjeti koliko nam je tlak u gumama i sve. Čak imamo i drugu instrument tablu koja izgleda ovako. I ovo mi stvarno izgleda fora i ovo ćemo sad koristiti. I naravno uvijek se možemo vratiti natrag na ove postavke. Ne troši vam se baterija, ne pregrijava vam se mobitel, tako da za BMW vozače top. I ono što je najbolje, jednostavna je montaža. A sad vidite kako se ovo lagano skida. Znači sve što trebate, evo ugasit ćemo kontakt. Sve što trebate napraviti, povući ovo dugme i ona ide s vama kući. I isto tako sljedeći put kad želite namontirati, evo ga, znači to je to. I tu vam piše tlak u gumama na kojoj ste nadmorskoj visini, vrijeme. I uzima sve od kompjutera, od motora, tako da imate malo lipši prikaz i taj display naprijed. A mi se sad idemo provozati s ovim da vidimo kako je ovo u vožnji koristiti. Ovo je jedna stvar što mi se ne sviđa, što nema uputstva i samim time onda to malo nervira pa sam mora istraživati. Znači kad ugasite kontakt, on ostane upaljen, ali u roku od 1 minute se sam ugasi, tako da vam neće trošiti bateriju. Ako trebate negdje stati na pumpnu stanicu ili nešto da ga ne morate skidati, mislim da je to odlična stvar. Jer smo vidjeli na nekim prijašnjim recenzijama ovakvih sličnih uređaja gdje nemaju botun za gašenje, onda vam non stop kradu bateriju, a to se nama naravno ne sviđa. Odlična, opet veliko jako sunce, taman mi tuče u njega, ali i dalje vidim sve ono što me zanima, brzina i tako dalje. Tu vožnji ne može funkcionirati preko tača i to mi je super, nego morate stati sa strane da bi taj tač u stvari uopće radio. Velika prometna nesreća, Kinezi. Počela je sezona, lito idemo! Eno mali navija malo da mu tuvivam, da to tuvivam. Uglavnom, vrlo je lako ovdje prebaciti meni. Ja sam recimo stavio da idemo u Lesnine. I evo ovdje imamo sad ovaj drugi display gdje piše ono airline, angle, engine, temperature, bla bla. Sve ono u biti što nas zanima tokom vožnje. Imamo ovu trkeću instrument tablu koja se meni osobno jako sviđa. Mislim, lipše izgleda nego ova dole ko voli ove digitalne TFT display, jel? I to mi je stvarno super. I
na sekundu, opet pritiskom dugmeta ovdje jer se sve kontrolira pomoću ovih tipki ovdje i ovoga joysticka. Vratili smo se natrag na rutu, ograničenje 100, to je dobro, jel' tako? Super je što naravno sve ove funkcije možete obavljati isto tako pomoću joysticka ili možete koristiti touchscreen, iako ja osobno ne preporučam korištenje touchscreena jer vas to samo ono može omesti u vožnji naravno i onda nije baš zgodno to koristiti, barem ako se mene pita. Stvarno mi je top. Uglavnom, navigacija dosta dobro radi. Ja se baš još ne snalazim s ovim kako se zove, s ovim joystickom ovdje, to korisnici BMW će sigurno biti vještiji sa tim, ali možete evo gledati ovako, telefon, Viber, Whatsapp poruke, možda YouTube, glazba ili komunikacija ako pričate sa ženom izad, to vam je idealno. Isto tako sa pritiskom ovdje vraćamo se nazad na ovaj TFT display. Ako nam se ni ovaj ne sviđa, uvijek možemo promijeniti na ovaj. Ako nam se ni ovaj ne sviđa, zato imamo ovaj ovdje. Čak mi ne smeta, toliko lipo mi ga vidite ovako. Sine, kako ovo ide. Uglavnom jako zgodan, možemo namjestiti screensaver u postavkama ili doslovno pratiti navigaciju ako se odlučimo za karte naravno. I stvarno je jednostavan za korištenje, bilo da vam treba sada tražiti neku lokaciju ili nešto. Po meni lipše izgleda od CarPuride, ali CarPuride koristi već neko vrijeme. Tako da bilo kako bilo, meni se stvarno sviđa i mislim da je ovo dobra kupnja. Dole u opisu videa nemojte zaboraviti link za kupnju ako želite ovo za vašega BMW-a. A hvala vam na pozornosti. Mi se vidimo sljedeći put i ovako kad ugasite kontakt, nakon 1 minute se također gasi ovaj uređaj ako ga ne želite ručno ukloniti. A ako ga ipak želite ručno ukloniti, pritisnete ovdje u polugicu i spremite ga u džep i idete doma. Hvala još jedan put i vidimo sljedeći put. Pozdrav!